Iz skromne poduzetničke inicijative obitelji Stanić, tvrtka Simplex danas je i službeno primjer drugima kako poslovati. Siniša Stanić, poduzetnik je godine u kategoriji međunarodno postignuće. Svi mi radimo nekakav posao koji najbolje znamo, koji volimo na kraj dana, i kad to neko sa strane ocijeni i pohvali to. Sve je počelo 2008. godine. Stanići su osnovali tvrtku za ugradnju dizela. Poznavali su tehnologiju rada, no o poslovanju, priznaju, znali su vrlo malo. Tako da smo osnovali tvrtku, ušli u taj poslovni svijet, iako nismo znali baš ništa o njemu. Kad je došlo prvi put da se prijavim na mirovinsko, bilo nam je problem u 3 dana što smo ono rješavali. I u početku je već bilo, pa neće to biti ništa od toga. Ali nam je to dalo i snagu. Dalo nam je snagu da se trudimo iz dana u dan. I koja je tajna uspjeha Simplexa? Siniša ističe, znali smo od početka da možemo odraditi zahtjevne projekte. Otvorili su tako vlastiti edukacijski centar, ulagali u znanje, inovacije, edukaciju zaposlenih, surađivali s najboljima u Europi i svijetu. Tako da smo mi došli kroz kratko vrijeme u sami vrh, i to je ono što nas čini, i tu smo već nekakvi 8-9 godina smo tu i tu ostvarivamo onda posebne rezultate. Ugradnja najsuvremenijih dizela na najvišim zgradama Europe postala su njihova specijalnost. Pa top građevine Berlinski toranj, kad smo odradili, to je bila modernizacija, 380 metara je ukupan toranj i to je dosta impresivna zgrada. Najbrži lift Europe, 8,5 metara u sekundi, se nalazi u Berlinu, i odradili smo još 3 građevine sa 8 metara u sekundi. U ovom trenutku Simplex ima 114 zaposlenih, a vrsni majstori u gradnji liftova trenutno rade u Londonu, Marseju, Berlinu, Parizu. Uspješno odrađeni poslovi u 14 zemalja Europe, više od 1000 velikih projekata, više od 4000 ugrađenih liftova, no u jednom su postali svjetski lideri. Mi smo jako ponosni na našu referencu koju smo napravili u Njemačkoj Rottweilu, gdje smo ugradili prvo dizalo koje se može gibati vertikalno i horizontalno. Znači, to je jedan prototipski projekt gdje dizalo ide i vertikalno i horizontalno, i u stvari može putnika prevesti do određene visine, a i horizontalno po etaži građevine, znači do neke točke gdje treba doći. I to je pilot projekt jednog vertikalnog proizvođača dizala u Njemačkoj, i mi smo jedina tvrtka na svijetu koja ima referencu za instalaciju i montažu takvog tipa dizala. Svaki dan im je, kažu, novi izazov za Simplex, stepenica više je proizvodni pogon, i to u Slavonskom Brodu. Ideja je da proizvodimo alate, komponente i na kraju kompletna dizela i u Slavonskom Brodu. Uspješna poduzetnička priča nagrađena je i 2015. zlatnom bilancom za najuspješnijeg poduzetnika u sektoru građevinarstva. Preživjeli su krizne godine, ušli u sam vrh europskih tvrtki za ugradnju dizala, a od prošle godine i ponosni vlasnici licence ugradnje dizala koja se kreću vertikalno i horizontalno. Iz Simplexa s pravom i ponosom mogu reći da je budućnost definitivno u njihovim rukama.